Susjedi. To su ljudi koji žive u vašem kvartu, pored, ispod ili iznad vas. Susjede možemo svrstati u dvije glavne skupine. Prva je normalni i mirni. A druga je nenormalni i nemirni. Barem u mojoj zgradi većinski prevladava ova druga skupina. Tako da ne mogu pričati o ovim normalnima jer njih mogu nabrojati na prste i to na jednoj ruci. Ova ideja osvanula tako što mi jedan susjed lupao i bušio direkt iznad glave, a pošto mi je letila prašina po mozgu i nisam imao nikakvu ideju za video, odlučio sam da će to upravo biti tema. Susjedi. I samo da se razumijemo, ovaj video je napravljen čisto iz moje perspektive i nije namijenjen da ikoga uvrijedi. Već je namijenjen da se vi nasmijete, tako da nadam se da ću uspjeti u svom cilju. Idemo. Moj najmlađi susjed ima 60 godina, što mi je odmah znak gdje živim. Živim u staračkom domu, gdje prevladavaju boomeri kojima smeta sve živo, mrtvo i uskrsnulo. A meni kao ne bi trebalo smetati kad mi nešto lupa iznad glave 24/7. Samo čekam da propadne čitav stan sa bakom koja je proživjela smrt Van Gogha, uskrsnuće Isusa Krista i prva na svijetu pročitala Homerov esej Ilijada i Odiseja. Ne bi pala samo baka, već i neka curica koja najviše lupa. Nisam siguran što točno radi, ali očito se rola po stanu jer kako je moguće da neko polupa sve čale brzinom od 100 lupanja po sekundi. A ta ista curica je pošarala ulaz sa natpisom sve će biti u redu. A neka, to je samo dijete. Imam susjedu koja mi stalno donosi boce na vrata. Dođe mi da je nasred hodnika, viknem: daj baba odjebi za Boga miloga, koji će mi kurac boce. Ne znam koliko je puta došlo tako na vrata. A možda približno broj znamenke koji posjeduje matematička konstanta pi. Ta ista žena redovito prosipa vodu kroz prozor. U 4. razredu sam redovno išao na informatiku i jednom je ta ista žena prosula vodu baš kad sam ja kasnio na infu. Pošto sam kasnio, logično je da sam žurio. I da. Ne, nije prosla vodu direkt na mene. Ali ja sam samo sekundu prije krenuo trčati dobio bi free kupanja koje bi mi actually dobrodošlo. A znate što je zapravo fascinantno? Babetina je vidjela da me skoro kupala. Al boli u kurac, vraća se ona nazad u stan. Kasnije sam vidio da ona nije prolila običnu vodu, već neku krvavu, znači crvene je boje. Ja znam da je samo bojalo kosu, jer ako nije, onda sam ga najebao jer samo par zidova iznad mene živi ubojica. U par navrata je bila čak i pijana, ali pošto je izvan sebe, tad je još i najnormalnije. Ima jedan susjed koji ne živi u mom haustoru, ali živi u mojoj zgradi. Stalno ga viđam kad odlazim po burek. Nikad mu glasa nisam čuo, ali uvijek ga vidim sa cigarom na biciklu. Nekad ga vidim i u slastičari. Ima kosu kao Modrić, ali nije toliko baš nizak. Ima uvijek mrtvu i bezvoljnu facu. To je ono što me i brine. Uvijek kada prođem kraj njega se priježim. A to je iz razloga jer nisam siguran hoće li uzeti neki nož dulje od hodekovog obima tijela i zabiti mi direkt u leđa. No, ako već prethodnih 492 puta nije ništa poduzeo, valjda nemam brige. Valjda. Znate one susjede koji vas samo ponekad pozdrave i koji vas zovu samo kad im treba pomoć? 100% sam siguran da znate jer ti krpelja ima svugdje po kvartu, gradu, državi, kontinentu, planeti i svemiru. A možda u danjem svemiru nema baš tako loših osoba. Ima li ikoga uopće van naše zemlje? Ok, prešli smo greškom na astronomiju, isprike. Ima jedna susjeda koja je takva. Friendly je samo kad te pozdravlja i kad joj treba pomoć. Niska i debela. Nije vam potrebno više informacija kako biste zamislili sliku. Uglavnom, imate jedna plavuša koja često kad ide u trgovinu i vidi mene s djedom, uvijek mora se ko priljepak baciti u auto i zamoliti svojim bjednim umiljatim glasom: možete li me povesti? Stvarno nemam bolje hodati čak do Lidla. Pošto je moj djed dobar čovjek, nije imao izbora. Ali sljedeći dio zamislite kao da prepričava moj djed. Svaki put kad odem u vrt, vidim da mi ta ženska koju sam poveo u Lidl reže drvo s grožđem. I kasnije sam primijetio da mi fali motika. Jedina osoba koja se motala po vrtu je ona. Zatim sam vidio niskog debelog Grim Reapera kako bježi s motikom. I viknuo sam glasno: mamuti! Hvala svima što ste gledali ovaj društveno koristan video, nadam se da se možete poistovjetiti sa mnom i bacite like za moju patnju. Pretplatite se ako želite još ovakvih videa. Doviđenja.